Hvala Hadle. Kad će ovi da se maknu, jel? Da dođe vrme na tomci, ali evo sad će još malo. Evo, osvirat ćemo vam još jednu posljednju pjesmu, zove se posljednja također, surovog albuma. Pa onda nastupa Atom sa Sonište, uživajte dalje i nadamo se, vidimo se ponovo neka drugi put. Hvala, bili ste divni. Posljednja. Hvala. Sljedeći put. Laku noć, uživajte u Zlatom sa Sonište. Ćemo ga spustiti.